Gospodin Mihajl Podnar iz Bilaja je student četvrte godine povijesti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, te će nam predstaviti svoj Bilaj. Evo, sve vas srdačno pozdravljam. Evo, na mene je pao zadatak da predstavim svoje selo Bilaj. I evo, iznimna mi je čast što će Bilaj biti predstavljen. Što se tiče geografskog položaja Bilaja, ono se nalazi u centru nekadašnje stare Ličke županije. S desne strane Gornje Like, prije sastavka sa Jadovom. Prije turskih provala Bilaj se još zvao i Belaj i nakon toga je naravno njegov nazivnik aviziran odlaskom Turaka. Bilaj je danas maleno i skromno mjesto u samom centru današnje naše Ličko-senjske županije u sastavu grada Gospića, a i od samog centra grada udaljeno je 6 km, što ga praktički čini predgrađen grada. A u samoj smješteni i u samoj dolini rijeke Like i u središnjem dijelu Ličkog polja, odnosno mikroregije Ličke zavale Gorske Hrvatske. Što se tiče demografskog položaja, ne uključujući novo selo Bilajsko, na početku ovog naše 21. stoljeća ono broji 170 stanovnika koji je uglavnom starije životne dobi. Onda ima i nas mlađih, naravno. Selo se suočava sa brojnim demografskim i gospodarskim problemima, kao i sva druga mjesta u Republici Hrvatskoj, a po posljednjem popisu 2021. godine u Bilaju, uključujući sada novo selo Bilajsko, službeno živi 266 ljudi. Malo nas je, ali nas ima. Udio žena i muškaraca je skoro izjednačen, a stanovništvo je 100% katoličko. I kad smo već kod katoličkog, pripada višestoljetnoj župi Svetog Jakova Apostola u Bilaju, koji još je par naselja uključeno, a prije pripadalo župi Svetog Leopolda, koji je nazvan po tadašnjem caru. Što se tiče načina nas Bilajčana, načina života stanovnika u povijesti i sada, današnja gospodarska osnova Bilaja su poljodjelstvo, šumarstvo, stočarstvo, obrt, što uključuje elektroservis i autoservis. Sve do druge polovice 20. stoljeća poljoprivreda je bila dominantna grana, ako ne isključivo gospodarska grana u Bilaju. Dakle, bilo je riječ u većinom agrarnom stanovništvu, a ono ima naravno i dobar udio i danas. Bilajčani, ljudi iz Bilaja, su neka davnija vremena, i to svi znamo kako je teško živio seljak općenito u jedno srednjovjekovno davnije vrijeme. Znači, radili su od svitanja zore do sumraka i zalaska sunca. Uvjeti života su bili na selu vrlo teški i mukotrpni, no narod je u svojim narodnim i vjerskim običajima nalazio određeno zrno utjehe. Naravno, i odmor nekakav, posebno na nedjelje, svece i blagdane. Dobar dio današnjeg stanovništva u Bilaju ili je u mirovni ili pak pripada tercijarnom i kvartalnom sektoru. A mislim da je tako i u ostalim selima u današnje vrijeme na području grada Gospića. Naravno, postoje oni koji se bave lovom i naravno ribolovstvom, pošto živimo na samoj obali rijeke Like, a i Jadove. Ovo je u blizini, naravno. Oni koji su zaposleni u Gospiću, oni koji radi u Gospiću, se nakon radnog vremena bave i poljoprivredom i tako poboljšavaju svoj životni standard. Od poznatih osoba, tu bih naveo našeg pokojnog svećenika, da pače nije bio župnik u Bilaju, ali je rođen u Bilaju, Petar Butković zvani Pećo. Nadam se da ako neko ima ovdje iz Svetog Roka, ja mislim da je on vrlo jedan zaslužan župnik na onom, u njihovom selu, dugogodišnji župnik je bio. Naravno, bio i humanist. Od jedne malo manje poznate osobe, a poznatije u Sjedinjenim Američkim Državama, među hrvatskom dijasporom, je Ivan Butković, koji je bio aktivist i predsjednik Hrvatske bratske zajednice u Americi, koji se istaknuo određenim stavovima hrvatske dijaspore za ime Drugog svjetskog rata i svrstavanje na savezničku stranu. Jel? Od još poznatijih osoba naših suvremenih nekakvih poznatijih osoba je Josom Raović Frički Duđman, pokojni nažalost, koji je poduzetnik filantrop. I naravno mogli bismo i brojiti i evo još uvijek živoga Nikicu Valentića, čiji je otac iz Bilaja. Možemo reći da je Bilajac. Što se tiče potencijala za ruralni razvoj i turizam i poboljšanja uvjeta u Bilaju ili općenito u našim ličnim selima,
Tu Bila ima veliki potencijal. S povijesnog gledišta Bila ima potencijal na ranoj akademskoj ili u akademskoj zajednici na glasu kao austrijski Termopil. Znači, ja mislim da ste svi poznati sa Termopilom, Leonidom, Spartancima i Perzijancima. Znači, na tome glasu po nekakvoj važnosti, ono što se tiče Austrije. Stoga bi se moglo pristupiti nekakvom festivalu oživljene povijesti, gdje bi se odigrala poznata scena iz bitke za Bilaj ili bitke za Gospić, između tadašnje austrijske vojske i, odnosno naše vojske, naših vojnika iz Vojne Krajine, nećemo reći Krajišnici, znamo ko su oni bili, iz Krajiški, te Napoleonove francuske vojske. Slično imamo i Hrvatsku Zagorju danas, kada imamo nekakve replike tih seljačkih buna, zašto ne bi ju Bilaju moglo. Bila ima i potencijala, naravno, kao vjersko-hodočasnički turizam, s obzirom da je župa posvećena Svetom Jakovu, apostolu, ono može biti glavno odmorište na putu Svetog Jakova, od Udbine, pa do Bilaja, pa preko Pazarišta, pa koji bi se nakon toga spajao na najpoznati Camino Santiago u Španjolskoj. Posebno valja istaknuti i naše brdogradinu, na kojoj se nalaze ostaci srednjovjekovne bilajske utvrde, te s kojeg se pruža na najljepši pogled na Velebit, na grad Gospić i na cjelokupnu Ličku dolinu. Ja vam garantiram, ostat ćete bez daha. Ostalo. Stoga vam toplo preporučujem ne navratite, evo bit ću vaš i osobni vodič, ako možda. Ako netko želi pronaći svoj mir u životu, onda je to sigurno u Bilaju, i dolaskom novih ljudi može se popraviti i demografska slika sela, a i daljnje funkcioniranje bilajske osnovne škole, područne škole Bilaj. Da ne govorim koliko je lijepo biti u Bilaju, u ljetne dane imamo i nekoliko kupališta, a najpoznatije je zasigurno naše kupalište, koje mi od Bilajčani od milja zovemo Jadran. Evo, za nekakav još kraj, sviče nekakvi lokalni OPG-ova, mi nemamo nekakvi veliki OPG-ova, dosta smo skromni, većinom je riječ o skromnim i manjim obiteljskim OPG-ovima koji se bave većinom obradom zemlje i uzgojem stoke, uglavnom ovaca. Još malo iz povijesti, Bila je bio pod raznim banovima, vladarima, kraljevima, eto i Francuzi, Turci, eto jedno pod Mlečanima nismo bili. Evo, ja mislim da se Bilaj posebno istaknuo u sad domovinskom ratu, jer da nije Bilaja bilo, vjerojatno ne bi bilo i Gospića, i mislim da su Bilajčani vrlo veliko obol dali u obali naše domovine Hrvatske. Evo, hvala vam svima.